Vu prema oči, vu to nebo visoko. Tam ja vidim jasne zvezde igraju. Či mi bole jasne zvezde igraju, bole moje mlado srce kalaju. Međimurje, kak se lepo zeleno, cvetićem si ti meni obgrajeno. U srcu Međimurja, u Čakovcu, smjestila se eko škola, ekonomska i trgovačka škola Čakovec. Pod njezinim je okriljem nastala vježbenička tvrtka Vivala Juice. Učenici smjera komercijali sportaš, vođeni svojom najvećom ljubavi, sportom, odlučili su tržištu ponuditi upravo ono što je svakom sportašu potrebno. Voćne sokove i smutije koji jačaju imunitet i daju energiju. Zadovoljavanje potreba i želja svakog klijenta, pružanjem najkvalitetnijih proizvoda i stalnim inovacijama postojećih proizvoda uz educiranje naših djelatnika te stalnim ulaganjem, razvojem poslovanja, brinemo o zaštiti okoliša i zajednice u kojoj djelujemo. Kroz stalan rad, uz odličan odnos s dobavljačima i kupcima, želimo postati vodeća vježbenička tvrtka u prodaji prirodnih sokova u regiji. U svom poslovanju nastojimo postati asocijacija za svježe, domaće i zdravo. Administracija staništvom odjele koji se bave evidentiranjem prisustva djelatnika, vođenjem evidencije ulazne i izlazne pošte te izdavanjem putnih naloga u digitalnom obliku. U našem odjelu vodimo društvene mreže, Instagram i Facebook. Za efikasno vođenje poslovanja, ključno je provođenje poslovnih sastanaka te priprema i evidentiranje. Odjel nabave sa skladištem koordinira nabavu materijala i usluga, pregovara s dobavljačima i osigurava kontinuiranu opskrbu. Proizvode nabavljamo od lokalnih dobavljača, čime nastojimo doprinijeti razvoju ruralnih područja. Odjel prodaje i marketinga izrađuje promotivne materijale poput kataloga, cjenika, letaka i podsjetnica. Istražujemo tržište, pronalazimo potencijalne kupce, u informiranju naših kupaca koristimo inovativna digitalna rješenja kako bi bili u korak s ubrzanim trenutnim načinom života. U odjelu financije i računovodstvo izdajemo i plaćamo račune, obračunavamo i isplaćujemo putne naloge, obavljamo inventuru. Svaka tri mjeseca obračunavamo i knjižimo plaću zaposlenicima. Sve pohranjujemo u digitalnom obliku, čime smanjujemo potrošnju papira. Nudimo vam sokove i smutije. U kategoriju smutija ubrajamo Grinch Mix, Šumska bajka, Banane u pijami, Garfield Bomba i Tinky Winky Detox. Dok Bazgić, Jabukić, Aronjić, Kručkić i Šljivić spadaju u kategorije sokova. Iz naše bogate ponude izdvajamo Viva Fit Bombu. Daje moć superjunaka. Viva la Juice! Kontaktirati nas možete na broj telefona, mail adresu ili nas posjetiti na adresi sjedišta naše škole. Sve novosti vezane s tvrtku pratite na našim društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu. Daje moć superjunaka. Viva la Juice!